Dragi osmaši, danas se bavimo zemljama parlamentarne demokracije ili, još možemo navesti, liberalne demokracije. Nakon Prvog svjetskog rata, u mnogim državama svijeta, a posebno u Sjedinjenim američkim državama te u zapadnoevropskim državama, došlo do velikih promjena, uvjetovanih ekonomskom situacijom, uvjetovanih mnogim stremljenjima, traženjima mnogih društvenih skupina za određena prava. Ta prava, prije svega, danas ćemo se osvrnuti na njihovu političku komponentu, su bila većinom i ispunjena. Ljudima, državljanima, odnosno građanima tih zemalja, garantirana su neka osnovna politička prava i slobode o kojima ćemo uskoro govoriti. Posebno je značajna bila organizacija države i trodioba vlasti. O tome smo već govorili ranije, pogotovo kad smo govorili o nastanku Sjedinjenih Američkih Država. Kako niti jedan dio vlasti ne bi preuzeo primat, ne bi bio na neki način dominantan u odnosu na ostale, uspostavljena je ta jedna ravnoteža, ravnoteža trodiobe. Izvršna vlast jest ona, onaj dio vlasti koji provodi određenu politiku, odnosno provodi određene odluke. U Hrvatskoj, jer uzeli smo u ovom slučaju hrvatski primjer da vam stvari budu jednostavnije i bliže, izvršnu vlast čini Vlada Republike Hrvatske. Zakonodavna vlast je možda i najvažnija, zato što ona predstavlja narod, predstavlja građane kroz parlamentarne, odnosno u hrvatskom slučaju saborske zastupnike. Nije moguće sve ljude koji imaju pravo glasa u Hrvatskoj, a govorimo o milijunima ljudi, staviti u jednu zgradu i dati mogućnost odlučivanja. Zato postoje izbori i zato postoje zastupnici. Već sama riječ kaže zastupati nekoga. Dakle, ti zastupnici trebaju zastupati glasače koji su im poklonili povjerenje. Zakonodavna vlast, kako sama riječ kaže, donosi zakone. Sudska ili sudbena vlast u Hrvatskoj, na njezinom vrhu je Vrhovni sud, je ta koja bi trebala kontrolirati izvršnu i zakonodavnu, vrše li one svoje aktivnosti na zakonom propisani način. Recimo, je li Vlada Republike Hrvatske donijela nekakvu odluku koja nije temeljena na Ustavu i zakonu? Ili je li Sabor Republike Hrvatske donio neki zakon koji nije usklađen s Ustavom? Primjećujete da često spominjem riječ Ustav. Zaista, Ustav je temeljni i time najvažniji zakon neke države. Svi zakoni izrastaju iz njega i svi se zakoni na njega oslanjaju, odnosno pozivaju. Zato je to izuzetno važno u mnogim državama, pa tako i u Hrvatskoj, postoji i Ustavni sud koji kontrolira jesu li zakoni i odluke, bilo izvršne, bilo zakonodavne vlasti, usklađene sa Ustavom. Izuzetno su važna ljudska prava i slobode u zemljama parlamentarne demokracije. Kao što sam i prije rekao, mi ćemo se posebno osvrnuti na politička prava. Temeljno političko pravo je pravo glasa. Mogućnost da se bira nekoga ili da i sam budete ili sama budete birani na neku funkciju u političkom životu države. Ta prava isto tako pretpostavljaju slobodu izražavanja, slobodu medija, slobodu okupljanja, slobodu prosvjedovanja ukoliko ste nezadovoljni nečim, slobodu političkog organiziranja. Ako želite, dakle, ako ste nezadovoljni trenutno političkom ponudom, vi imate puno pravo oformiti nekakvu nezavisnu listu ili nekakvu političku stranku
koja će zastupati vaša stajališta i koja će se natjecati na tom političkom tržištu za glasove birača. Možda će birači prepoznati nešto za sebe u takvoj novo oformljenoj političkoj opciji. Ovdje vidimo još neka prava koja su manje više proizašla nešto kasnije, jer je riječ o općoj deklaraciji o ljudskim pravima donesenoj nakon Drugog svjetskog rata, ali ova politička prava su se vrlo jasno mogla prepoznati i u ovom međuratnom razdoblju. Još jednom ponovimo, temeljno političko pravo jest pravo glasa. O tome smo govorili prošli puta i sjetimo se da smo posebno naglasili, apostrofirali pitanje prava glasa za žene. Osim tih političkih prava, imamo i pitanje privatnog poduzetništva. Naime, te države su željele omogućiti svojim građanima privatnu inicijativu, pokretanje vlastitog posla, tvrtke, firme, trgovine, poduzeća. Dakle, poticala je stvaranje novih privrednih subjekata koje bi onda kasnije uz plaćanje poreza doprinijele gospodarskoj perspektivi države. Izuzetno se štiti privatno vlasništvo. Ono je neotuđivo i na to su sve vlasti ovih naprednih zemalja parlamentarne demokracije bile izuzetno osjetljive. Dakle, izuzetno se štiti privatno vlasništvo. S druge strane Atlantika, već smo dosta govorili, dakle, o Sjedinjenim Američkim Državama, no samo još jedan podsjetnik. Sjedinjene Američke Države su svakako preteča u svom političkom sustavu u odnosu na druge zemlje. Prve su u potpunosti razradile i primijenile trodiobu vlasti, isto tako donekle i izborni sustav, i na neki način su taj standard nametnule i svim drugima. Američki parlament zove se, podsjetimo još jednom, Kongres, a sastoji se od predstavničkog zastupničkog doma i od senata. Čitav niz desetljeća političkom scenom Sjedinjenih Američkih Država dominirao dvije političke stranke. Jedna, koja je više tradicionalna, pa je možemo uvjetno nazvati desnocentrističkom, jest republikanska stranka. Druga, više nagnuta na lijevu stranu spektra, nešto liberalnija i progresivnija, je demokratska stranka. Te dvije stranke, zapravo bez nekih većih konkurenata, se nadmeću za vlast i tako se izmjenju kako u američkom parlamentu, tako i na poziciji američkog predsjednika, jer predsjednik dolazi samo iz redova te dvije stranke. Naravno, u Americi postoji ostale političke stranke, ali ni blizu toliko moćne kao ove dvije. Moć Sjedinjenih Američkih Država nije proizlazila samo iz političkog sustava, nego je proizlazila i, naravno, iz njihove ekonomije. Sjedinjene Države jesu sudjelovale u Prvom svjetskom ratu, ali nisu imale štetu na vlastitom teritoriju. Njihova industrija je samo rasla. Imali su i žrtve, ali su na neki način te žrtve, nećemo reći, bile opravdane, ali su Amerikanci ih uspjeli naplatiti kroz zajmove koje su sile Antante morale vraćati SAD-u zbog njihovog angažmana na njihovoj strani u Prvom svjetskom ratu. Sve je govorilo da će Amerika cvasti i dalje, pogotovo zato što je razvila vrlo jaku privredu, što je poticala izvoz, ali je i štitila vlastitu proizvodnju visokim carinama na proizvode koje je uvozila iz drugih zemalja.
možemo to nazvati protekcionizmom, politikom zaštite domaće proizvodnje. Amerikanci su zaista napredovali u tom napretku što se tiče ekonomije i razvili su jedan poseban sustav koji i prije već postoje, ali oni su ga doveli na još višu razinu, a to je sustav dionica. Naime, svaka kompanija imala je takozvane dionice ili vrijednosne papire. Što je kompanija bila uspješnija, to su dionice te kompanije više vrijedile i one su se prodavale na burzi. Mnogo ljudi se počelo baviti tim poslom, te su onda kalkulanski kupovali jeftine dionice i onda čekali da tim dionicama naraste vrijednost. Tada bi ih prodali i ostvarili bi određeni profit. To je trajalo do 1929. godine, kada se taj uspješan niz ludih 20. godina i zapravo godina koja su obilježile ekonomski procvat SAD-a nije približio kraju. Uz tu politiku protekcionizma, zaštite domaćih proizvoda, svakako treba istaknuti politiku izolacionizma koju smo već nešto i naznačili pomalo kada smo govorili o uspostavi Lige naroda. Američki predsjednici nakon Thomasa Woodrowa Wilsona više nisu bili zainteresirani za igru na velikoj svjetskoj sceni, za uplitanje u političke okršaje i zavrzlame, nego isključivo za ekonomsku suradnju koja bi još dodatno unaprijedila američko gospodarstvo. Međutim, nemojte misliti da je u Americi sve bilo divno i krasno. U Americi, rekao bih, niti dan danas u potpunosti nije riješeno pitanje rasne jednakosti. U međuratnom razdoblju javila se jedna rasistička organizacija Ku Klux Klan koja je proganjala crnce, afroamerikance, koja ih je hvatala, ubijala vješanjem, a mogli su se prepoznati po ovim kukuljicama i bijelim odorama koje su stavljali na sebe i po zapaljenim križevima. Riječ je jednostavno o jednoj rasističkoj organizaciji koja, nažalost, i dan danas ima poklonike u Sjedinjenim Američkim Državama. Sve to vrlo neobično, pogotovo ako znamo da je prethodnik trenutnog američkog predsjednika i sam bio afroamerikanac. Ono što je posebno bilo začuđujuće i pomalo neočekivano za lude 20. godine jest da su Amerikanci pa nešto manje od 15 godina odlučili u potpunosti zabraniti alkohol. Takva pojava zove se prohibicija. Naime, bila je zabranjena proizvodnja i prodaja alkoholnih pića, ali ne i konzumacija. Tako da su mnogi ljudi potajice i dalje konzumirali takve napitke. A budući je alkohol stavljen izvan zakona, njime su se obilato počeli koristiti kriminalci koji su na temelju šverca alkoholnim pićima ostvarivali i jako veliku dobit. Amerikanci su se silno podijelili kao društvo po pitanju alkohola. Oni koji su bili protiv njega, govorili, za njih se govorilo da su suhi ili dry, a za one koji su bili skloni konzumaciji se govorilo da su mokri ili wet. Kako god bilo, velika gospodarska kriza i potreba države da naplaćuje poreze, pa i na alkohol, je na kraju uspjela ugasiti ovo poglavlje o prohibiciji. Sljedeća država na koju se treba fokusirati je Velika Britanija. Velika Britanija jest jedna od pobjednica Prvog svjetskog rata i jedna od onih koja će biti oprezna u provođenju politike prema poraženoj Njemačkoj.
Dok je Francuska bila bijesna zbog mnogobrojnih poraza koje je trpila i u 19. stoljeću, a i u Prvom svjetskom ratu od Njemačke, i željela se silno osvetiti Njemačkoj i što je više poniziti, a vidjeli smo kako izgledaju kazne iz Versajskog mirovnog ugovora za Njemačku, dotle je Velika Britanija bila vrlo oprezna i nije željela preslabu Njemačku, jer ju je vidjela kao branu od jedne nove opasnosti za kapitalističke zemlje parlamentarne demokracije, a to je bio Sovjetski savez ili crvena opasnost. Velika Britanija je željela isto kazniti Njemačku, ali joj dopustiti da bude dovoljno jaka da se odupre eventualnoj invaziji ili utjecaju koji bi dolazio s istoka u obliku komunizma. Zacijelo se sjećate da smo govorili o Velikoj Britaniji u prethodnim razredima kao velikoj kolonijalnoj sili koja je imala posjede diljem svijeta. Ovdje vidimo te posjede. Novi Zeland, Australiju, dijelove jugoistočne Azije, Indiju, zapadnu i južnu Afriku, neke teritorije u Atlantskom oceanu i Kanadu. Došlo je do sporazuma po kojem je uspostavljen takozvani Commonwealth ili zajednica, britanska zajednica naroda, u kojoj su svi ti nekadašnji dominioni postali potpuno ravnopravni. Ne još neovisni, ali ravnopravni sa Velikom Britanijom. To je bilo važno zato što te države ili još uvijek zapravo kolonijalni teritoriji više nisu pristajali biti kolonije, već su tražile jednakost sa Londonom. Međutim, sve te države su težile krajnjoj samostalnosti, a posebno snažan pokret za neovisnost javio se na području Indije. Za to je zaslužen indijski političar Mahatma Gandhi. On je smatrao da Indija svoju neovisnost od Velike Britanije treba postići ne nasiljem, već pasivnim otporom, demonstracijama, štrajkovima glađu. Dakle, isključivao je bilo kakvu silu ili oružje. Njegov je pokret bio izuzetno jak. Oni su, dakle, Indijci pozvali i na bojkot britanskih proizvoda. Međutim, do nakon Drugog svjetskog rata, oni svoju neovisnost nisu ostvarili. Ona se događa tek nešto kasnije. Mahatma Karamchand Gandhi ili Velika duša na kraju je ubijen u atentatu, ali to nije učinila britanska strana, nego jedan drugi Indijac.